Bog djeco, moje ime je Marko Markica i danas ću vas naučiti kako poslati razglednicu. No prije toga malo tjelovježbe. Jedan, dva, tri, četiri, pet. A zašto vježbamo? Jer je u zdravom tijelu zdrav duh. Da. Jeste li znali da se 1.10. obilježava Svjetski dan razglednice? Vjerojatno niste, ali evo, ja sam tu da vas naučim. Taj datum je odabran zato što je davne 1869. godine u Beču dr. Emanuel Hermann napisao članak u kojem je predložio da se umjesto pisma kratke poruke pišu na komad papira. Što nije to super? To je predložio kako bi se uštedio papir i kako bi se smanjila procedura oko otvaranja pošiljaka. Pa to je baš cool. A djeco, jeste li vi ovo ljeto poslali koju razglednicu? Hajde, dignite ruke da vas vidim. Vjerujem da su bar neki od vas poslali razglednicu. A što je zapravo razglednica? Razglednica je komad papira najčešće pravokutnog oblika, s čije se prednje strane nalazi neka fotografija ili crtež. Ja, kada sam na moru, uvijek šaljem svome baki i djedu razglednicu s fotografijom mjesta u kojoj se nalazim. I njima je to baš super. A šta se to nalazi na mojoj razglednici? Koja je to fotografija? Ajme, pa to sam ja, Marko Markica, baš zgodno. A sa stražnje strane razglednice pišemo naše misli, osjećaje ili pozdrave dragoj osobi u par rečenica, a može biti i samo par riječi. I vrlo je bitno, sa desne strane pišemo adresu. Moramo znati kako pravilno napisati adresu kako bi poštar znao kome treba dostaviti našu razglednicu. Pa djeco, idemo naučiti kako pravilno napisati adresu. Ovako izgleda poleđina razglednice. Možda će se neki detalji razlikovati, ali svaka razglednica je podijeljena na dvije strane. Na lijevoj strani ćemo napisati poruku, na primjer, dragi učenici, puno vas voli Marko Markica. A nadam se da me sada dobro slušate, jer sada ćemo naučiti kako adresirati razglednicu. S desne strane razglednice nalaze se crte na koje ćemo pisati. Na gornjoj crti pišemo ime i prezime osobe koje šaljemo razglednicu. Ispod toga pišemo naselje. Često ne trebamo pisati naziv naselja jer je isti naziv poštanskog ureda. Pokazat ću vam to u primjeru kasnije. Zatim pišemo naziv ulice i kućni broj, a ispod toga broj i naziv poštanskog ureda. Ako ne znate broj poštanskog ureda, lako ćete ga pronaći na internetu ili zamolite odrasle za pomoć. Na donju crtu pišemo državu u koju šaljemo razglednicu. Ako razglednicu šaljete unutar Hrvatske, ovu crtu možete ostaviti praznu. Možda zvuči komplicirano, ali zapravo je vrlo jednostavno. Pogledajmo primjer. Ako šaljemo pismo Hrvoju u Split, dovoljna su mi samo 3 retka. Poštanski ured zove se Split, isto kao i naselje u kojem Hrvoje živi. Tako da sam ispod njegovog imena odmah napisao ulicu i kućni broj. A kako pismo šaljem iz Zagreba u Split, ne moram napisati niti ime države. U ovom primjeru gospodin Hrvoje živi u naselju Gradići, koje se nalazi na području poštanskog ureda Velika Gorica. I zato sam ispod imena napisao naziv naselja. I još samo jedna stvar, ne zaboravite zalijepiti poštansku marku. Za poštanske marke sam pravi stručnjak, pa ću vam sada ispričati nešto o poštanskim markama. Dobrodošli na šalter filatelije. A što je to filatelija? To je jedna jako dugačka riječ. Filatelija je moj hobi. Filatelija je sakupljanje maraka i proučavanje poštanske povijesti. Ja obožavam skupljati marke, a ljudi koji skupljaju poštanske marke nazivaju se filatelisti. Ja sam najpoznatiji filatelist, pa ne zovem se bez veze Marko Markica. Filatelija je u prošlosti bila jako popularna, kao što je i danas TikTok. A pretpostavljam da niste znali
da je prva poštanska marka nastala u Engleskoj 1840. godine. Bila je crno-bijele boje i na njoj je bila nekakva gospođa. To se svidjelo svim ostalim zemljama i odlučili su raditi vlastite marke. Hrvatska pošta do danas ih je izdala više od 1300 i ja ih naravno kao najbolji filatelist imam sve. Najdraže su mi marke kućnih ljubimaca. Jeste li vidjeli ovog slatkog haskija? A sada, kada sam vam ispričao svašta zanimljivo o poštanskim markama, idemo u poštanski ured poslati našu razglednicu. Slijedite me. Bog djeco, nalazimo se u Zagrebu, glavnom gradu Hrvatske i ispred poštanskog ureda na glavnom kolodvoru. Da, Hrvatska pošta ima 1016 poštanskih ureda diljem lijepe naše. Vjerujem da ste vi sa svojim roditeljima posjetili barem jedan. Hajde, idemo zajedno pogledati ovaj poštanski ured i kupiti marku za našu razglednicu. Slijedite me! Dobar dan! Dobar dan, bok Marko Markica. Bog! Ja bih htio poslati razglednicu svojoj baki u Hrvatsku. Može. Evo, izvoli. Evo, izvoli račun. Hvala ti lijepo. Hvala! Doviđenja. Bog! Eto ga, teta u poštanskom uredu je poslala moju razglednicu. A vi, ako već imate poštansku marku, zalijepite ju na razglednicu i obacite u ovako lijepi, žuti poštanski kovčežić. I to je to. Naša razglednica sada kreće na dalek put. Pa pogledamo kako izgleda taj put. Hrvatska pošta svaki dan dostavi više od 1 milijun pošiljaka. Da bismo znali kamo koja pošiljka ide, prvo ih trebamo sortirati. Pakete sortiramo na stroju koji je velik kao nogometno igralište, a u sat vremena može sortirati čak 15.000 različitih paketa. Ovaj stroj sortira pisma i jako je brz. U jednom satu kroz njega prođe čak 45.000 pisama. Možda će baš ovaj stroj sortirati vaše razglednice. Nakon što su pošiljke sortirane, ukrcaju se u velike kamione ili kombije koji ih razvoze po cijeloj Hrvatskoj. Pošta mora stići u svaki grad, selo i na svaki otok. Kad stignu na odredište, u poštanskim uredima pošiljke preuzimaju poštari. Svako jutro napune svoje torbe i raznose poštu na sve adrese u Hrvatskoj. Draga djeco, hvala vam na pažnji. Nadam se da ste se zabavili i naučili nešto novo. Meni je bilo baš super. Puno toplih zagrljaja i veselih pozdrava šalje vam vaš prijatelj Marko Markica. Bog!